Varaš, gospodin Zdravko Marošević, prvi čovjek naše općine, je u kontaktu gotovo svakodnevnom, kako s domicilnim Varešanima, tako i s Varešanima u iseljeništvu. Ja vas pozivam, načelniče, da se obratite cijenjenom skupu. Dragi moji sugrađani, reću jednom riječi, moji poštovani Varešani. Posebno, naravno, moram reći večeras naši brguljaci. Lijepo je biti večeras i družiti sa profesorom Stanišićem i naravno mi imati istrpljenja ovo sve što smo vidjeli da je to za arhivu, za dokumente. Imati čovjeka koji negdje sada u svijetu radi za Varaš. Piše, opominje i govori. Uzmimo svi mi koji živimo u Varešu, koliko mi to radimo, da nešto dadnemo od sebe. I slušajući što je čovjek pisao, a naš Halid otpjevao, to će sve doći do značaja već ovih dana, još ovih mjeseci i ovih godina. Gdje je selo i gdje mu je mjesto? Danas vidimo cijene poskupljenja. Koliko će nas biti da izdržimo, da živimo primjerenom čovjeku, a otišli smo i pobjegli i napustili jer se ne isplati. A to je zdravo prepoznao davno šta znači selo. I zato ako me bude slušao, da mu kažem hvala mu velika. Zasigurno od svih građana i naravno na zadovoljstvo njegovi, oni najbliži, a to su njegovi građani, njegovi susjedi, njegovi prijatelji sa ovoga područja odakle poteku, a to su Brgule. Danas, kad kažemo Brgule, oni koji me prate, sam davno rekao da nam je rak rana u općini Varaš, imamo prazno područje. Gdje nema ljudi, tu nema života. Gdje nema ljudi, od toga nema niko koristi. Jer Varaš danas živi na jedviti, na jednoj trećini stanovništva. Svega imamo, i šume, i rude, i zemlje. Ali nemamo ljudi. Bez ljudi ništa to ne znači. I zato me raduje da su brguljaci, i naravno ne sve brguljaci, i ostalo srpsko stanovništvo, ako već moramo se dijeliti tako na području općine Varaš, od Slavina, Neprivaja, Brda, Brgula, Okruglice, svi pokazuju interesovanje da pokušaju ne u tolikoj mjeri vrati se, jer život sasvim piše neku drugu priču, ali da zaštite gore svoja područja, da tu makar obezbijede sebi neko zadovoljstvo povratka, neko stalno, neko povremeno, i da ne prodaju i daju zemlje u besjenje, jer oni nama trebaju. I drago mi je ako su dobili utisak da i lokalna zajednica, i općina Varaš, i građani općine Varaš im žele. Jer vi ste dio našeg identiteta. Vi ste dio naše povijesti i naše prošlosti. Sa razumijevanjem i predsjednici i predsjedniku novom mjesne zajednice. Prošli smo i propustili projekte. Kad je bila ogromna obnova međunarodne zajednice, razne udruženja, rad institucija. Danas se borimo sa vlastitim snagama države i općine. Nemamo toliko prostora, ali se može. I mene raduje da smo po prvi puta u zadnjih godina i dobili na toj strani i vladu Republike Srpske, koja učestvuje već u tome. Da i oni znaju da i ovdje žive Srbi. Da je shvatila federacija da nam ovdje trebaju ti ljudi. I naravno, općina Varaš u onim skromnim koliko mi možemo.
I samo da znate, i Brguljaci i svi ostali građani, da općina Varaž vas treba, da vas želi i da ćemo sebe. Sa razumijevanjem koliko možemo. Tražit ćemo, molit ćemo. I zadovoljstvo mi je što danas vidim i Borisa Stanišića, i Boru Kapitanovića, i mnoge druge, koji možda nekad neko je rekao, možda neće biti to nikad. Oni danas, neko u privatnoj režiji, neko naravno koji ispunjavaju uvjete za povratak, apliciraju na određene institucije, a svi smo na istom zadatku. Ajmo osigurati življenje tamo gdje mi želimo. Osigurati onima koji stalno žive, posebno predsjedniče, onim koji gore stalno žive 365 dana. Oni su naš najveći problem. Jer o njima moramo razmišljati jer im je vrlo malo. A u teškim uvjetima i kad uzmemo na kilometraži, zimskim uvjetima, o njima mi moramo razmišljati. U svakom momentu reagovati. U onom momentu kad je najgore, i naravno znam da nije lako, ni njima ni nama. I naravno vama da to sve shvatite, pomognete, a vi ste im snaga. Ima, kad oni znaju da ste i vi uz njih. Evo, ovom porukom htio bih reći, ovo je Varaž. Ovo je naša javna ustanova, biblioteka. I zato im hvala. U svom programu, u svojim radnim zadacima su našli i prepoznali šta znači kapital zdrave Stanišića. Sve što je on napisao, naravno nisam od olovke i od pera, sve bi prepisao 90% mog života i vjerojatno moje generacije. A to je život jednog lijepog i sretnog vremena. A ja uvijek ostajem. Ko nam brani da pravimo neko još sretnije i bolje vrijeme? Neće nam niko to donijeti ako mi to ne želimo. Ja vjerujem u Varaž, vjerujem u Varšane i zato i ljudi koji žive diljem svijeta uvijek će biti naši. Radite onaj dio posla koji znate. A mi ovdje koji stalno živimo imamo najveću odgovornost. Sačuvati vrednote Varaža koje su povijesno dokazane i praviti bolji i ljepši Varaž, mislim da idemo u pravom pravcu. Hvala vam i bilo mi